Draga hrvatska braćo, što je značio 10. travnja sa političkog stanovišta za hrvatski narod, to smo čuli mnogo puta. Malo je Hrvata koji godine 1968. za 10. travnja neće praviti sami u sebi svoju vlastitu analizu. Čine to oni koji su državu stvarali, ali i oni koji su je obarali, pa da skupa s nama postanu roblje. Hrvati su stvorili ne samo svoje stanovište, nego su u domovini i emigraciji nastojali staviti i na papir svoje dojmove, uspomene, doživljaje, ali i dokumente o onome što su napravili i što nisu dospjeli napraviti. Preveliki je to događaj, a da bi se mogao samo prešutiti. Zato ga nastojimo i prikazati onako kako nama konvenira, kakvim bi ga mi želili vidjeti. Htjeli bi opravdati sebe kao ljudi, kao grupe, stranke, organizacije i ideologije, kako bi za sud povijesti ostalo što više dokumenata. Jer 10. je travnja jedna prekretnica od sudbonosne važnosti, te se tu prekretnicu može prikazati na jedan ili drugi način, ali ju se ne može zanijekati. Pokušat ću dati jedan prikaz hrvatske tragedije koju je proživljavao mali hrvatski čovjek. Ono što je on doživio, ne kao jedan događaj kojega su donijeli i odnijeli vjetrovi povijesti, dobra i zla sudbina, kao jedan od tolikih ratnih zbivanja, nego nešto što je svaki hrvatski čovjek osjetio na svojoj vlastitoj koži, na svome tijelu, na svom životu, na životu svoje djece, očeva, na svom imanju, jednom riječju na svojoj vlastitoj sudbini. Ovakovi osobni događaji uvijek su bili odlučujući, sudbonosniji, jer se nisu mogli niti zaboraviti, niti mimoići, nego su bili čvrsto vezani uz čovjeka kao dio njega samoga. Potreba 10. travnja. Svi smo mi osjećali potrebu 10. travnja. Mi koji smo na školama slušali o tome da su nas srpski opančari oslobodili na Kajmakčalanu, na Crnom vrhu, na Solunskom frontu. Mi koji smo kao djeca dobivali čuške i batine kojima se je vrijeđao nacionalni ponos, kojima se govorilo da nismo narod nego neka nesvjesna smjesa koju su, eto, oni oslobodili, kojima su dali ime, državu, kralja, slobodu i svršu života. Nama koji smo bili vješani radi bilo kakva dizanja glasa, radi bilo kakvoga čina, radi najmanje oporbe. Nama koji nismo imali prošlosti, koji nismo imali sadašnjosti i kojima je stavljena u izgled tamna budućnost. Osjećali smo svjesno potrebu jednog 10. travnja, pa makar nas koštao i sama života. Potrebu 10. travnja osjećali su i naši očevi, koji su se borili za vrijeme rata na tuđim frontovima, dobivali bitke i gubili ratove. Osjećali su potrebu da dođe jedan dan kada bi ginuli za svoje vlastite ideale, za svoju sadašnjost i za budućnost svoje djece. Tu su potrebu osjećali svi koji nisu izgubili ljudskog dostojanstva, koji se nisu mogli pomiriti sa mislju da smo nesposobni umirati za sebe, na svojim ognjištima za svoje, za budućnost svoje domovine i svoje vlastite djece. Potrebu su osjećale naše herojske majke, koje su radi Hrvatske izgubile muževe i našle se kao moja majka sa čoporom malene dječice bez imetka, bez službe, bez penzije, progonjeni i sa teškom uspomenom pred očima. Srbi su nam pred ulaskom ubili oca. Izmrcvarili su ga, prebili i Boga u njemu, kako su znali reći, zatim ga na sami Božić bacili u podrum i polili vodom da ujutru osvane kao skup smrznuti ostataka tijela jednog snažnog, mladog, čestitog i poznatog čovjeka. I samo zato što je bio Hrvat. U južnim krajevima i posebno u Bosni i Hercegovini ljudi su jednostavno bili ubijani. Recimo nekoliko riječi o radosti 10. travnja. Mrtva Radića je hrvatski narod otpravio na Mirogoj sa vjerom da će se ispuniti njegova zadnja želja i oporuka nikada više u Beogradu. Čak su i predstavnici prečanskih Srba,
to jest Srba i pravoslavaca s ovu stranu Zemunskog mosta, jasno i glasno govorili da Jugoslaviju treba uništiti i da treba stvoriti Hrvatsku državu. Nisu to bili samo vojvođanski Srbi koji su se sramili svog srpskog porijekla, nego i najveći batinaš svih vremena, Svetozar Pribičević, koji je stvorio Jugoslaviju, ali izumio batine da tu Jugoslaviju održi na životu. Ni on nije bio dosta veliki Srbijanac, zato jer je bio Srbin, ali ne Srbin Srbije. U Hrvatskoj je nestalo stranaka i počela se stvarati Hrvatska, jednostavno Hrvatska. Cijeli narod je bio u hrvatskom pokretu, pokretu za oslobođenje. Pa dok je narod skupljao stare kuburuje i oštrio handžare, političari su i opet trepali o miru, o deklaracijama, o novim reformama, o novim pregovorima, o novim sporazumima i o novoj, tobože boljoj Jugoslaviji. Iz emigracije su se vratili u Hrvatsku neumrli književnik i pjesnik, državnik i borac Mile Budak i najveći junak Hrvatskog oslobodilačkog rata Jure Francetić. Vratili se zato jer nisu mogli izdržati nakon Marselja šikanacije talijanske policije i njeno šurovanje sa beogradskim agentima. Poglavnik i ustaše bili su internirani. Iz tobože nama sklone i prijateljske Njemačke morao je bježati Andrija Artuković u Francusku da spasi goli život pred novim manevrima novog srpskog gazde Milana Stojadinovića. U Mađarskoj, koja je znala gospodski s nama postupati, ali je i sama bila uz duvar prislonjena, morala je internirati sve ustaše i skorom sve Hrvate. Svaki put kad je Stojadinović išao vlakom iz Beograda u Beč i Berlin preko ove zemlje, svi su, pa i bogalji hrvatskog porijekla, bili internirani i svaki, i bogalji, i žene, i djeca čuvani sa po 5 i 6 oružnika. Pa ipak, čim je ratna huka stigla blizu nama, sav se narod digao, sav kao jedan, i u svim hrvatskim pokrajinama. Pokazalo se da nismo tamburaši, da nismo zaboravili uvrede, patnje i proljevenu krv, da nismo zaboravili želje stoljeća. Nestalo je te nakazne Jugoslavije u nekoliko dana, a njena vojska nije pružila ni jednu jedinu bitku koja bi ostala zabilježena u analima ratnih zapisa. Sada smo imali svoju državu, imali svoju pušku na svom ramenu, a nitko se od nas nije jedva i brinuo za to da bi imali svoje pare u svom džepu. Vreće sa dinarima, sa onim mrskim srpskim dinarima, su bile stavljane na lomače. Svi smo gledali na Drinu, mladež je počela hitati u vojarne. Na svaku pušku bilo je 100 kandidata i na svaku odoru 1000. Hiljade rukopisa i originala knjiga odjednom bilo izvučeno iz ladica, skrovišta i tavana. Naši su intelektualci stvarali, ali nisu mogli tiskati u ropstvu svoja djela, kao što mnoge životinje instinktivno odbijaju umnažati se u kavezima i iza rešetaka. Oni su trebali slobode i u slobodi književnicu stvarali kao što se životinje slobodno množile. Netko je negdje napisao da je to bio deliri 10. travnja. Stoljećima smo ga očekivali i ima nešto u toj tvrdnji da je to bio pravi pracati deliri. Jedna velika duhovna gozba, jedno neograničeno veselje koje može samo rob osjetiti kada postane sretan, slobodan. I onda dolazi Đurđev danak i hajdučki sastanak. Govorio sam o tome što sam osobno proživljavao. Neće biti zgorega da ovo dobro poslušaju oni koji u emigraciji čeprkaju po prošlosti i traže krivce. Krivce hrvatske tragedije, ali uvijek tako, samo tako da sebe prikažu pametnima, dobrima i hrabrima, a ostale zlima, glupima i kukavicama. Onih prvih dana naše sreće bio sam na službi na Markovu trgu, bilo kao osobna straža državnog poglavara, bilo kao organizator poglavnikove sigurnosne službe i uopće naše vojne organizacije. Kako ja, tako su i drugi sanjali o tome da nakon mnogo godina emigracije vidim moje. Ali daleko je bio Ljubuški, a posla previše. I baš kada sam mislio nekako skočiti da vidim moju dobru staricu i posjetim grob oca u Trebinju gdje je ležao, te zagrlim braću i sestre,
Vidi.